ulici održat će se i ove subote i to u vremenu od 8 do 13 sati. Ovoga puta sve će biti u znaku meda. Tako će se u stalnih dvadesetak izlagača sa prirodnim proizvodima predstaviti i pčelari i medari, te biti organizirano i proglašenje i podjela nagrada šestog regionalnog i četvrtog međunarodnog ocijenjivanja meda. Poseban gost biće Stjepan Pekanović, predsjednik svjetskog sajma i burze meda iz Beća. Naravno, svi posjetitelji imat će prigodu pogledati i zanimljivu demonstraciju vrcanja meda i kušati brojne vrste ovog zdravog proizvoda. A sve će biti popraćeno i nježnim žicama tamburice, stoga svakako dođite na još jednu sunčanu uru.